došli smo na ideju izgradnje jednog centra koji će zapravo biti jedan vid utočišta za sve ove kategorije. Centar će nositi naziv Jedan krov za sve. Gradit će se, ako Bog da, na području općine Goraždina, 100 duluma zemlje. Zamisao da ovaj centar sadrži jednu glavnu zgradu u kojoj će biti smješteni penzioneri, centar za rehabilitaciju, centar za pomoć djeci sa posebnim potrebama, različite vrste savjetovališta, ali i centar za dijalizu. Prema posljednjim raspoloživim podacima, samo sa područja općine Goraždina dijalizu u Sarajevo 2 puta sedmično ide oko 30 pacijenata, ne računajući osobe sa područja okolnih općina unutar Bosansko-Podrinskog kantona. Pored glavnog objekta centra, u planu je izgradnja i 3 kuće. 2 kuće će, ako Bog da, biti namijenjene za smještaj djece bez roditeljskog staranja. 3. kuća će biti privremeno utočište za žene žrtve nasilja u porodici i za njihovu djecu. Prostor oko centra će biti ispunjen raznovrsnim sadržajima. Naša želja je da se ovdje svi družimo zajedno, da kroz različite aktivnosti omogućimo zbližavanje i mladih i starih, da zajedno komuniciraju, sarađuju, pomažu i uče jedni od drugih. Ovaj centar će, ako Bog da, da gradi narod iz ljubavi, poštovanja i želje da napravimo nešto što će ostati i našim budućim generacijama, kao primjer bolje budućnosti i boljeg života. To će biti jedan narodni multifunkcionalni HR centar. Podršku za gradnju ovog centra već imamo od općine Goražde kao i od okolnih općina. Vijest o gradnju ovog centra već je naišla na pozitivne kritike od strane javnosti, a Boga mi od onih koji žele da učestvuju u gradnji ovog centra. Već smo otvorili humanitarni broj za pozive iz Bosne i Hercegovine, a pozivom na ovaj broj doniraju se 2 konvertibilne marke za izgradnju ovog centra. Kad pogledamo 2 konvertibilne marke, zaista znače mnogo onima koji će biti korisnici ovog centra, a onima koji daju te 2 marke, pa nije to tako puno. Možemo slobodno reći da ove 2 konvertibilne marke znače sigurnost i spas za mnoge porodice i za mnoge korisnike ovog centra. Kada bi svi odvojili mjesečno 10 konvertibilnih maraka, 10 eura, 10 dolara, ovaj centar bi se mogao vrlo brzo izgraditi, otvoriti svoja vrata i vratiti osmijehe na lica mnogih građana naše Bosne i Hercegovine. Nije problem za sve one koji nas gledaju da otvore trajni nalog, bar ono vrijeme dok se centar gradi, da odvoje ovih 10 konvertibilnih maraka, 10 eura, dolara, onoliko koliko smatraju da mogu mjesečno odvojiti za izgradnju ovog centra, i sigurno će taj novac doći na pravu adresu, na prava vrata, a mi ćemo naravno redovno slati izvještaje sa terena o tome kako i na koji način i dokle se izgradi ovaj centar. Vrijeme je za akciju pod nazivom Zajedno smo jači, koju je pokrenulo udruženje Istina sa ciljem da zajedničkim ulaganjima i sredstvima učinimo puno više za našu Bosnu i Hercegovinu. Sa ponosom možemo reći da je završena urbanistička saglasnost, što je veliki korak naprijed u realizaciji izgradnje centra Jedan krov za sve. Vrijeme je da krenemo naprijed u nove projekte, važne za budućnost Bosne i Hercegovine i narode koji žive u njoj. Vrijeme je da počnemo graditi objekte koji imaju veliki značaj za budućnost i bolje dane bosansko-hercegovačkih državljana, koji će ponuditi zaposlenje i bolje dane svima nama. Centar Jedan krov za sve nudi zaposlenje za 40 ljudi. Samim tim obezbijedili smo sigurnost za 40 porodica i smještaj za preko 100 osoba koje trebaju našu pomoć i podršku. Pored zaposlenja i smještaja, centar će biti fabrika koja će proizvoditi i širiti stočni fond, što će godišnje trajno obezbijediti preko 50 porodica donacijom sitne i krupne stoke, kao i hranu za osobe koje imaju status socijalno ugroženih porodica. Pozivamo sve vas, dragi prijatelji, sugrađani kao i biznismene iz Bosne i Hercegovine i van granica, da se pridružite porodici Istine i da zajedničkim snagama što prije učinimo ovaj važan korak naprijed i izgradimo centar Jedan krov za sve, koji će biti primjer i pokazatelj našeg zajedništva i volje da vratimo sjaj i radost u našu državu. Vrijeme je da mislimo na otvaranje radnih mjesta i da ponudimo posao našem narodu, a ne da im dajemo milostinju u vidu donacija koja ih čini manje vrijednim u našem društvu. Naš narod želi posao i da živi od svog rada, a ne od milostinje. Vratimo dostojanstvo Bosni i Hercegovini, vratimo dostojanstvo našem čovjeku. Idemo naprijed.
zajedno smo jači.